ekipa, dobrodošli u novi video. Za početak vrijeme je za obiteljski sastanak! A u obiteljskom sastanku uvijek važne teme. Samo najvažnije teme. Ovaj put je vrijeme da budemo u formi. Fit, fit, fit. Tori, što ti to znači? To ti znači da moramo vježbati, biti zdravi i... Moramo jesti povrće. Bravo, kako si se osjetila? Ano, to je najvažnije. Prošli su blagdani. Stiže ljeto! Vrijeme je za vježbanje. Ekipa, idemo vježbati! Ja što vam pominje obiteljske sastanke! E, to mora biti jako glasno. To je naš pozdrav. Da ne gubimo vrijeme. A dobro, dobro, idem se obuvat. Idemo vježbati! Ajde, ja! Prvo zagrijavanje. Možemo se zagrijati na trampolinima. Moda, radost nama hoda, na pisti, ti nisi isti. Kao što treće, idem sad na čitavno i brzo. Uvijek je najbolje, kad pamet je u glavi. Gdje si bila? Išla sam se osjetiti. Sada uteka pa skokoj. Idemo još jedan zajednički skok. Evo me odmah, idem samo nešto obaviti. Molim, opet ideš nešto obaviti. Ma ništa ne primi, stišem odmah. 3, 4, 5. Wow, kako su mekane. Najbitnije je da imate sportsku opremu. Tita stvarno preskupa. Ma da, idemo vježbati. Najbitnije je danas vježbanje. Idemo. Pa znam, i došli smo vježbati. Idemo vježbati. Vam vježbati. Ekipa, nemojte zabušavati, vježbajte s nama. Loli, ovo će biti najteži zadatak za danas. Toni, Toni, idem samo nešto riješiti. U čemu je problem? Koliko se već puta otišla presući? Ovo je vrlo neodgovorno vježbanje. Idem ja vježbati. Ah, ta moda, radost nama hoda. Wow!
stišćemo mišiće ruku. Postajemo jako i spretni. Evo, ajde, spusti. Djeca su radost svijeta, djeca su nada planeta, djeca su nova snaga svijeta, budućnost planeta. Vježbamo već sat vremena. Jesam, a osjećam se tako snažno. Vrijeme je za grand finale. Vidite, ekipa, kako je dobra Laura. Ovako se ja obaram sa Tonijom. Što je ja? A stvarno to nisam očekivao. Ekipa, vrijeme za posljednu vježbu. Samo trenutak, da kraću. Gdje ti to ide, cijelo vrijeme? Zašto ste prespavati? Probaj kako si nekad, ne? Molim? Eto, nemoj me, sam da popijem vode. Ej, gdje ti cijelo vrijeme se prespavati? Ne popijem vode, pusti. Dobro, ajde. Šta je s njom, ekipa? Samo se nigdje ide preslažiti, vidite da stalno ima drugu robu. Tako je neozbiljna. Wow, idem sad do Tonija. Vježbam noge. Vježbam ruke. Ko će više puta baciti? Ko će više puta zabiti? Ko će izaći kao ultimativni pobjednik? Mislim da sam to ja, ekipa. Ne, ja sam. Skupio se cijeli svijet, skupio se cijeli svijet. Spremi smo za športski let, spremi smo za športski let. Ali tko će pobijediti, tko će prvi gol dati? Ali tko će pobijediti, tko će prvi gol dati? Gol! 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 Nam je Hrvatska! Nam je sutra, sve do ljeta. Tako, ekipa. Vježbajte i budite fit! Kako mali? Ej, ekipa! Halo! Jer naravno sam tu, ja sam svoj trening odradila. Jeste vi vježbali? Da! Kako je prošlo? Vidim, mokri ste. Bilo dobro? Da! Baš smo iste danas. Pa naravno da smo iste kad sam nam kupila istu sportsku opremu. Ekipa, pretplatite se na naš YouTube kanal, stisnite like i zvono. Vidimo se u sljedećem videu. Bok! Zajedno svi rastemo, zajedno cvjetamo, milijun nam se sprema, sreći kraja nema. Zajedno svi rastemo, zajedno cvjetamo, milijun nam se sprema, sreći kraja nema. Ćao ekipa, dobrodošli u novi. Svaki dan, sretan stoti rođendan. YouTube play button nam za stoti ročka stiže. Stotka, stotka, stotkica, svaki dan je bliže.